Obnovljena crkva Svetog Petra i Pavla u Briševu, u njenom dvorištu znaju se okupiti stari mještani, stignu mahom iz Hrvatske u selo gdje su rođeni. Za stalno niko ne živi, znači, preko godine nema ništa. Mogli bi reći da smo skoro izbrisani, iako ljudi se odupiru, dolaze ljeti, više malo obiđu. Ljeta 92. sjeća se drago. Granatiranje i ulazak srpskih snaga u Briševo usjeklo se u pamćenje tada 16-godišnje mladeću. Bili smo u kući, čekao šta je bilo. U jednom trenutku sam izišao, da, izvisio sam bijelu zastavu van, kroz prozor. U jednom trenutku nešto sam čuo, izišao sam van, vidio sam da vojska dolazi prema kući. Kuće u njegovom dijelu sela ostale su tog jula nedirnute, ali gorjeli su priča objekti svuda okolo. Brzo su mu stigle vijesti o ubijenoj rodbini. Stipo pokojni, 81 godina, i Petar Dimač jesu, da, dalja rodbina. A ovi mlinari tu, to je sve rodbina. Malo dalje, ne bliža, malo dalje, s mamine strane. Na sve strane kasnije su pronalaženi ubijeni mještani civili. U Briševu su na 21. lokaciji postavljene ove table. U pomena 68 ubijenih mještana u dva dana jula 92. godine. Podignuto im je centralno obilježje unutar crkve. Banjalučki biskup želio se uvjeriti u ljeto 92. u razmjere stradanja civila. Ja sam vidio ovdje domaćina kuće koju ja sam znao, poznavao. On je ležao ovdje, sam malo zatrpan. Zbog zločina u Briševu sudi se u Srbiji dvojici nekadašnjih oficira Vojske Republike Srpske, Branku Basari i Nedjeljku Aničiću. BH pravosuđe ustupilo je taj predmet jer su im optuženi nedostupni i nastavljaju aktivnost. U tužiteljstvu Bosne i Hercegovine u radu je predmet koji se odnosi na izravne počinitelje zločina u Briševu, a s obzirom na fazu predmeta više informacija ili detalja ne možemo davati. O detaljima životnih muka će Briševljani. Donacijama su obnovljene 4 kuće, 4 su obnovili mještani. Bore se da ih se više obnovi, ali i da sve dobiju struju, vode nema, kao ni asfalta u selu. Političari ih obiđu poručuju samo kada se obilježava godišnjica najvećeg stradanja Hrvata u BiH. Niko nema ovakve uvjete teške kao mi. A nemamo ni od koga razumijevanja ni pomoć. Kažem, ni Sarajeva, ni Zagreba, ni Banja Luke, ni Mostara. Iz mostarskog sjedišta HDZ-a BiH ističu ne zaboravljaju žrtve u Briševu. Čeka se hoće li im se pokloniti Dragan Čović, koji uvjerava obnovu u tom mjestu ili Republici Srpskoj pomogli su koliko su im dopuštali politički kapaciteti. Druga je stvar da li u tim objektima danas iko živi. To se postavlja pitanje da li je to bila prava politika, ali tada politika bila osigurati infrastrukturu da se ljudi vrate kao takvi. Politika zvaničnog Zagreba je tvrde povećati podršku Hrvatima u identitetu Republici Srpskoj. U posljednjih 6 godina izračunali su, izdvojili su 2 miliona eura za niz projekat. U Prijedor je stiglo 55.000 eura, Briševu 10.000 eura. Kad govorimo o Briševu, riječ je o projektima koji su bili vezani uz obilježavanje stradanja Hrvata u selu Briševu, izgradnji spomen obilježja, kao i istraživanjima vezanim za ovu temu, dok je Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje nadležan konkretno za obnovu stambenih jedinica. U stambenim jedinicama uoči ratnih 90-ih živjelo je više od 400 stanovnika, od toga 370 Hrvata. Sada samo oni najuporniji dane ili mjesece provode u selu. Boris Gagić, Al Jazeera, Briševo.